Lijepan pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevni divan. Danas ćemo divaniti o super temama, stoga ostanite s nama sljedećih 45 minuta. Ali prije nego li krenemo sa pričom i našim gostima, idemo se malo opustiti uz Miju Dimšić. Po nekoj navici zastanem na stranici onog starog žutog dnevnika. Na njoj sam i ti i ja, budni usred svitanja, ko u stihu nekog pjesnika. Kad bi mogla vratit taj dan, mogla vratit taj dan, ne bi život bio sad stran, ne bi bio tako stran. Miris ljetne kiše, čujem kako dišeš, na mom vratu tvoj je dah, ničeg nije me strah. Dodir naših tijela, s tobom gorim cijela, još te tu zamišljam. Sad si stranac kog znam, kog znam. Kapi koje tražim sad, tad su bile vodopad, sjećanjima dugo putuju. Neki dani ostanu, bude vječnost pospanu, s druge strane srca čekaju. Kad bi mogla vratit taj dan, mogla vratit taj dan, ne bi život bio sad stran, ne bi bio tako stran. Miris ljetne kiše, čujem kako na mom vratu tvoje dah, ničeg nije me strah. Dodir naših tijela, s tobom gorim cijela, još te tu zamišljam. Sad si stranac kog znam, kog znam. Nakon divne Mije vratili smo se u naš studio. Idemo prvo pogledati priču. Naime, u glazbenoj školi Josipa Runjanina Vinkovci održana je svečana dodjela nagrada i diploma za učenike. Svaka nagrada je bila plod napornog rada i truda učenika, mentora i korepetitora, a upravo su njihova strast, upornost i predanost rezultirali ovim iznimnim postignućima. Idemo pogledati koji su to učenici dobili nagrade.
Uzbuđenje i ponos bili su prisutni u zraku dok su učenici, mentori i korepetitori primili priznanja za svoj izvanredan rad i postignuća. Među nagrađenima je i Petra, učenica 3. razreda glazbene gimnazije Josipa Runjanina. Naš trud je bio zajednički zato što sam sudjelovala u natjecanju komornih sastava, tako da smo nas tri zajedno zapravo podijelile te sve muke i značilo nam je jako puno, jer smo jako puno sebe dali u to. Glazbena škola Josipa Runjanina već je dug niz godina simbol kvalitete izvrsnosti u glazbenom obrazovanju, a reputaciju je stekla kao mjesto koje njeguje i razvija talentirane mlade glazbenike, pružajući im sveobuhvatnu glazbenu edukaciju, ali i potporu. Njeni učenici istaknuli su se na mnogim državnim i međunarodnim natjecanjima, dokazujući svoje iznimne vještine, strast i predanost glazbi. Ja uopće ne sumnjam da će biti još većih i vrijednijih rezultata. I to su talenti koji će nastaviti dalje sa glazbenim obrazovanjem. Naravno, vidim ih jednog dana na Muzičkoj akademiji i želim im puno uspjeha u daljem radu i trudu. I hvala što ste popratili. Ovo je stvarno hvale vrijedno i za naš grad i za našu županiju imati ovakve vrijedne učenike, njihove nastavnike i mentore. Zamjenik vinkovačkog gradonačelnika Josip Romić također je prisustvovao dodjeli, te tom prilikom istaknuo važnost glazbenog obrazovanja, ali i uloge koju škola ima u promoviranju grada Vinkovaca kao središta kulture. Naši učenici pokazali koliko su talentirani i možemo se ponositi na njih, jer sa svojom upornošću, radom i vježbanjem usvojili su brojne nagrade kako na državnim, tako i na međunarodnim natjecanjima. Stoga smo ovom prigodom danas podijelili 31 nagradu za naše učenike, mentore i korepetitore. I na taj način smo ih zahvalni što na najbolji način promoviraju naš grad, a poznati smo da su Vinkovci grad kulture i grad znamenitih osoba. Glazbena škola Josipa Runjanina i njeni talentirani učenici nastavljaju graditi izvanredan ugled i postavljati visoke standarde u glazbenom obrazovanju. Njihov doprinos kulturi grada Vinkovaca i glazbenoj sceni općenito je neprocjenjiv, a ova dodjela nagrada bila je samo jedno od mnogih priznanja koje su zasluženo primili za svoj iznimni rad. Bravo za učenike, a još nekakve nagrade i dodjele priznanja. Uskoro će sad slijediti ta priča. U prekrasnom ambijentu Šokačkog stana održana je 3. utrka Vinkovačke trilogije Valens Victorius. Organizatori udruga Half Marathon Team u suradnji s udrugom FCT pobrinuli su se sudionicima prirediti pravu atraktivnu adrenalinsku utrku memorijalnog karaktera u spomena poginulog hrvatskog branitelja Nedjeljka Klarića. Oko 160 natjecatelja moralo je sladati stazu dugu 4,5 km na kojoj se nalazilo 56 prepreka. A u ženskoj konkurenciji najbolja je bila Nika Markić. Nika Markić je dakako ovdje s nama. Pa Nika, pozdrav i dobro mi došla. Hvala vama na pozivu. Dobar dan. Nika, javno ste ovdje u Vinkovcima, u cijeloj županiji već dobrano poznaje svi oni koji prate sport. Još jedno priznanje, dodjela nagrada je bila u tvojim rukama, pehar i sve ostalo. Kako je bilo opet stati na prvom postelju? Pa ja zasigurno nakon evo 3 godine, odnosno u 3. godinu za redom, mogu stvarno reći da mi je ovo najljepša i utrka, jer su zaista, ja mislim, velika većina probijali neke svoje granice, a meni najljepša pobjeda i najljepša Vinkovačka trilogija. Da, ova utrka je poprilično posebna, radi se od 3 dijela. Ovo je utrci Valens Victorius koja je imala gotovo 6 km, 5,5 km otprilike. Prethodila je utrka Orion od 5 km i Orient Express od čak 10 km. Ti si ne samo pobjedila na utrci Valens Victorius, nego si zapravo pobjedila vremenom u sve ove 3. Da. Koja je bila najteža od ove 3? Pa ja sad ne mogu generalizirati iskreno koja je meni bila najteža, zato što se u međuvremenu događaju svaki vikend, ajmo reći, neka druga utrka u nekom drugom gradu. Tako da kad bih podijelila sve 3, možda ove godine bih rekla da je to ipak
bila najteža utrka s preprekama. Uh-huh. Ali svaka utrka je na svoj način zahtjevna, teška i za svaku utrku se pripremaš prije svega u glavi na neki svoj način. Tako da, eto, 10 km to je jedna dužina, 5 km ipak je to neka zasebna dužina, a utrke s preprekama nije samo trkačko iskustvo. Jesi očekivala baš takve prepreke? Vidjeli smo se i na samom cilju jučer. Zaista su bili maštoviti organizatori da vam zapapre cijelu utrku. Posebno mi se nekako dojmila pred kraj utrke, nakon što ste već istrčali gotovo 6 km, penjanje na uže. Ja zaista ne znam koji ima snage za to, ali evo ga, bilo vas je. I onda još skok u onaj kontejner sa vodom. Koja ti je možda od tih prepreka bila najteža? Ko te najviše iznenadila na neki način? Joj, pa mene su tako iznenadile zapravo neke male prepreke koje ja na obilazak nisam niti primjećivala kao ma to je lagano, nema veze. I onda te dočekaju i nisi ih očekivao i sad kao to moraš brzinski prijeći i zapravo svi uočavamo te velike piramide, kontejnjere i slično. Meni je možda bilo, eto, teško, ja sam mala pa mi je bilo lagano lakše provlačiti se kroz nešto, odnosno niža sam, a svakome zapravo pri kraju bilo teško skupiti snagu za uže, za preći tu piramidu od ne znam 6 metara. Naprimjer, ja sam kod užeta sebi odmah rekla, odnosno volonter koji je bio sa strane, ja sam rekla ja radim 10 marinaca, znači znam da će mi to oduzeti puno manje vremena, spremnija sam, idem 10 marinaca i gotovo. Šta sad kao, jel to je bila kazna na svakoj prepreci? Tako da nisam savladala svaku prepreku, ali mislim da zapravo prepreke na kojima sam ja padala su bile prepreke gdje sam morala nešto pogoditi. I to je, to sam iskreno očekivala zato što toliko te adrenalin puca i slično i nisam se mogla fokusirati da bih pogodila nešto. Tu sam odradila te marince, a ostalo mi nije bilo ništa. Nije ništa bilo tako sad teško da mogu se požaliti zato što sam očito prešla te prepreke. Ali da je bilo neočekivano, da je bilo ipak disanja, da ne znaš više kako dišeš, da ne znaš odakle izlačiš svoju snagu, zaista je ove godine itekako toga bilo. Znači, nekako si probila neke svoje granice vlastite? Pa ja u svoje ime zaista mogu reći da jesam, ali nisam ni blizu jedina koja sam to rekla. Tako da, ne samo u ženskoj konkurenciji, zaista puno ljudi, odnosno sudionika ove utrke su rekli da je jako, jako zahtjevna bila utrka. Kada već pričamo o utrci, koje je bilo tvoje vrijeme zapravo? Za koliko si sve to prošla, gotovo 6 km? Moje vrijeme je bilo 47 minuta i čini mi se jedna, dvije sekunde. Uh-huh. Nisam sigurna u sekundama, ali evo baš sam pogledala rang svih ukupnih, tako da ja se rangiram na 7. mjestu zapravo od 160 sudionika, što mi je još, još ljepše bilo kad sam vidjela da zapravo i među muškima i među ženskima sam jako blizu zapravo nekom prvom mjestu. Uh-huh. Koliko si bila brža od možda drugoplasirane, jesu ti poznati ti podaci? Oko 4 minute. Pa dobro je to. Tako da, nije bilo tjesno zapravo. Zato sam, na primjer, eto, pri kraju odlučila raditi marince, zato što inače si ne dozvoljavam da se okrećem iza sebe, da gledam ono, kao trebam ići po svome, ali sam takog natjecateljski sam tip. Jednostavno, želim biti prva, volim biti prva, svi volimo pobijediti, tako da sam se taj put sam okrenila, vidjela sam ok, nije iza mene niti jedna ženska i dalje sam prva, idem te marince odraditi i sad to je to kao. Kako si zapravo zadovoljna sa sveukupnim rezultatima ove sezone, ove godine? Ovo ti nije prvo posilje na koje si stala. Jesi li zadovoljna? Pa mislim da mi je ovo zaista najbolja sezona ikada. Mislim ikada. Ne bavim se ja neki predugi niz godina, ali evo treća godina za redom što se tiče samih utrka i mislim da je zasigurno i najbolja do sada. Da su zaista rezultati se posložili na svoje mjesto. Ne mogu se žaliti niti na prošlu, niti na pretprošlu, ali da sam najzadovoljnija sada, zaista jesam.
Što onda osobno najviše nekako voliš? Trčate i polumaratone, maratone ili možda si sad otkrila ove utrke s preprekama? Pa da, ima zapravo razlike s preprekama zato što nisu iste pripreme. Moraš zaista imati dosta snage što se tiče prepreka. I nije isključivo samo trčanje, zapravo to je cilj da se to pretrči i da se ne hoda između prepreka, ali treba zaista puno snage. Ja se bavim trčanjem i to smatram svojim sportom, ono što mene ispunjava, ono s čime sam ja zapravo prvobitno krenula. Prepreke su mi došle kao jedno saznanje o svojim, svojim mogućnostima i do kojih ja granice zaista mogu. Mislim da je zaista tako i za svakoga. Uh-huh. Što ja najviše volim trčati, nemam i dalje nekakvu najdržu kilometražu, odnosno disciplinu za koju sam opredjeljena. Zato što nisam u nikakvom klubu, bavim se sama, treniram sama i pripremam se za svaku utrku koja mi ne dolazi za nju. Tako da možda je jedan od ljepših osjećaja kada istrčite polumaraton. To je zaista 21 km je jako velika dužina, ali svaka utrka nosi svoje. Tako da mislim da je najbitnije da kada se istrči bilo koja utrka da znate da ste dali najbolje od sebe, da niste mogli bolje od toga i evo tako otkad se tako tih nekih stvari držim, zaista mi je nije bitno je li to taj dan 5 ili 10, nego da dam najbolje od sebe. A koliko onda u prosjeku zapravo istrčiš kilometara u jednom mjesecu? Pa čak ima povezanosti i sa vremenom vani, ali evo unazad par mjeseci držim da je to mjesečno da ne ide ispod 100 km. Odnosno, zadnji mjesec je bilo 120, predzadnji 130, tako da sam zaista i taj broj kilometraže povećala, dok je prošle godine bio prosjek oko 70 do 80 km. Dakle, to sam povećala i čak ne mogu reći da je to svjesno, da sam ja sebe samu fizički tjerala, da tijelo nije moglo, nego je tijelo dalo povratak da zapravo može i da guram dalje sa kilometrima, tako da tako se ishodilo. Evo. Velika je to kilometraža na mjesečnoj bazi. Koliko onda često moraš promijeniti tenisice? Pa, da se mene pita i svakog trkača, mi bi vjerojatno mijenjali kad svaki put izađu neke nove. Ali jednom godišnje sasvim dovoljno, s tim da i te u godini, ako se kupe neke još pa se to izmjenjuje, pa svaki trkač ima i svoju neku postavu, stopala i svakome odgovaraju nekakve patike, tako da i eto, ja sam našla neke svoje, pa mislim da ću takve zapravo opet kupiti. I za sada si vjerna, sada provjerenom receptu. Tako je, da. Koliko je bitno uz ovakav način života uredno voditi život na način, pati li možda i tvoj privatni život zbog ovih 100 km mjesečno koje nekako si zadala da odtrčiš? Pati li tvoj privatni život i koliko mora biti tvoj život uredan zbog svih tih treninga? Pa ne mogu reći da pati. Mislim da svaki sportaš bilo kojeg sporta ili netko bilo kojeg hobija kojemu se mora posvetiti neće smatrati da mu život pati. Nego da jednostavno je posvećen tome i da se bori i radi za ono što voli i za što želi nekakav uspjeh. Naravno da ne mogu približno voditi život kao netko ko se ne bavi sportom i da onaj tko se ne bavi sportom neće razumjeti taj način života. Razlikuje se naravno zato što mogu reći sa sigurnošću da svaki dan mora imati djelomično svoju strukturu, odnosno moraju se ispuniti neke najvažnije stvari, a to su san, prehrana i trening. Vodim li ja to 100%? Naravno da ne, jer bih lagala kad bih rekla da je tako. Uvijek se negdje takozvano kiksa. I još mlada sam i moram još puno naučiti
i moram se opeći na nekim stvarima da bih naučila gdje trebam šta poboljšati, 100% sam u treningu. I to je ono što znam, mogu reći sa sigurnošću, da se ne sjećam mog zadnjeg dana, na primjer, odmora, gdje nisam trenirala. Ako je to dan prije utrke, ja jednostavno moram otići odšetati 5 km, zato što ja to svom tijelu moram dati, taj neki ispušni ventil. Ali, naravno, san, prehrana, to se sve još realizira. Jer, kažem, sama sebi sam takozvani trener i onda je to i malo pomanjkanje jer nema netko ko ti sa strane može pomoći, dati savjet i malo te pogurniti. Jel ti to nedostaje zapravo u tvojem daljnjem napretku u karijeri? Jel ti nedostaje trener, osoba stručna koja će ti nekako samo te još malo oblikovati u tom sportskom duhu? Vidimo da i zapravo i sama već dovoljno možeš, ali je li potrebna ta neka druga osoba, starija, mudrija, iskusnija? Pa ja smatram da definitivno da. Bez obzira na uspjehe, bez obzira koji je to broj pehara, koja je to minuta utrčana, svatko će reći nemaš trenera, ali nema veze, svejedno. Kao ti sama trčiš, ne trči trener umjesto tebe. Smatram da ne bi postojao pojam trenera da ne služi nečemu boljemu, nečemu višem. I smatram da je trener ne samo potreban za fizičku spremu nas sportaša, nego zaista i tu neku psihičku. Prije utrke, tijekom treninga, prije treninga, nakon treninga. Sve su to neke riječi koje ti može uputiti stručna osoba, trener, a tebi kao sportašu zaista mogu puno značiti. Nije da nisam u životu imala nekog trenera, bavila sam se i nekim drugim sportovima, zato i znam razliku kada imate ipak jednu osobu koja vas vodi, ako ne čak i više od jednog trenera. Dok kad ste sami, ovisite isključivo sami o sebi i nitko vam drugi neće reći i povući vas za rukav i reći pa ajde. Ajde na trening, ajde sad zbog ovog, ajde dolazi ova utrka. Jedina je sreća kod mene što se mene ne mora vući za rukav na trening, ali bi me se moglo povući za neke druge stvari, na primjer, idi tad i tad spavati, jer ti tad treba ti san, ti nećeš dobro odraditi tu utrku jer ti treba san, treba ti. Ne znam, u nekim drugim segmentima, na primjer, ja sam isključivo zacrtala sebi da ako nije prvo mjesto, da je to kraj svijeta i to je totalno kriva percepcija, pogotovo u sportu. To da svi mogu biti prvi, onda bi svi bili prvi i ne bi medalja postajala, ne bi postajao pehar, ne bi postala prva tri mjesta. Ali bi meni možda tu taj jedan trener pomogao da me usmjeri da nije uvijek bitno biti prvi, nego baš to kao što sam spomenula, dati najbolje od sebe i znati da ste dali najbolje od sebe u tom trenutku. Tako da, što se mene tiče, mog nekog mišljenja, smatram da je zaista meni, da mi fali taj trener, ali valjda je to nije tako zapisano da sama sebi moram određivati kada ću i kako ću trenirati i da mi je to očito donijelo uspjehe. Još si mlada, vjerojatno će se pojaviti i zakucati na vrata ona prava osoba koja treba doći u tvoj život. Je sigurno lakše i padati zajedno s nekim, a i biti u nekakvom uspjehu i veseliti se. Spomenula si prehranu i san, koliko onda uspiješ i koliko je potrebno sna dnevno da bi se uspjeli i postigli vrhunski rezultati i što je sa prehranom? Moraš li paziti, unositi nekakve određene namirnice? Kako tu stojiš? Što se tiče sna, ja jednostavno smatram da stvarno tih 8 do 9 sati sna je potrebno svakom čovjeku, a gdje ne sportašu koji svoje mišiće mora odmoriti, pogotovo ako se radi o danima prije nekakve utrke ili bilo kojeg zapravo drugog sportaša. Ja, nažalost, to ne ispunjavam u blizu postotka nekog tog uvjeta, zato što ja znam ne spavati 3 dana po tom režimu 8 do 9 sati, pa se onda dogodi jedan dan nadoknadim to sve sad, ne znam, 10 do 12 sati, pa onda opet po 3-4, pa onda opet 10, što zapravo zaista nije dobro i ne može nikako biti dobro. Trebalo bi se to
nekako izreducirati da ide po 8, 8, 8, 9, 8, 9 i to bi bilo zaista najzdravije. Što se tiče prehrane, mislim da to zapravo nije nikakva mudrost kakvu ljudi nažalost danas rade od toga. Svako tijelo znači pokazuje koliko treba proteina, ugljikohidrata i masti. Jednostavno prije utrke i dane prije utrke, tako i kod trkača na duge pruge, mi se moramo nekako takozvano puniti ugljikohidratima, raditi te zalihe koje se nama troše tijekom trčanja. Dakle, 5 plus koliko već se kilometara trči. Jednostavno tu se prazne te zalihe i zato ih mi moramo puniti no više. Ovako, jednostavno, jedem normalno, jedem stvarno nikakva nauka. Stvarno, kada osjetim da mi treba nešto slatko, pojedem slatko. Ako osjetim tijelo da mi treba slano, ja tako i pojedem i to je to. Znači, kada se istrošim na treningu, nadoknadim i nema nikakve mudrosti. Da li se tvoji treninzi sastoje samo od isključivo trčanja ili posjećaš i nekakve štaretane, radiš neke treninge snage, izdržljivosti? Da, ja radim i trčanje i snagu, izdržljivost. I baš mislim da je zbog toga da sam uspjela zapravo sve te prepreke, jer da se bavim isključivo trčanjem, to je naravno, možda bi se odrazilo više na tom samom trčanju, ali ja radim, većinom radim u jednom danu, dio treninga je trčanje, dio treninga je isključivo snaga i to je to. Kako se nosiš kada dođe do krize na nekakvom polumaratonu, maratonu, trčanju, utrci nekakvoj i da li uopće dolazi do tih kriza i kako se psihički, jer tijelo može to podnijeti, ti to možeš podnijeti zasigurno jer trčiš već jako dugo na duge staze, kada dođe do one psihičke krize, kako se nekako iščupaš van iz nje? Pa evo, niti se mogu nekako sjetiti da imam pretežno neke, možda zato što zapravo ne razmišljam. Ne razmišljam i ne dovodim se do tih kriza. Znam da ljudi stvarno često spominju te krize. Ja ih nekako pretrčim kao i utrku. Vjerojatno ih pretrčim jer sam ja ovaj tip koji se jako bori za to kako se natječem, pa mi je stalo da budem negdje u prvih troje u nešto. Onda je meni to je moja kriza. To je moja kriza. Ja zapravo sebi sama stvorim krizu prije utrke da ja pratim svoju konkurenciju, da zaista ono Baš htjela reći, šta ako te pretrči neko u tom trenutku? Je li to ta neka možda kriza? Da, užasno budem ljuta se javi. Užasno budem ljuta na sebe i najgore je što u trčanju na duge staze vi možete čak tog protivnika vidjeti cijelo vrijeme ispred sebe, ali to je korak koji vama fali, koji on ima i ne možete ga prestići. I to je moja kriza. Ja ne mogu sad reći, ako je kažem da mi je bilo vruće na nekoj utrci, svima je bilo vruće. Nije samo meni bilo vruće. Ako je padala kiša, nije samo meni padala kiša. Svima je bila mokra staza, svima se skliznalo. Dakle, nisam taj kao koji ima takve krize. Zaista mogu podnijeti neku bol, pa me niti to nije nešto što me spriječava, ali sam taj tip koji zaista može spriječiti razmišljanje o konkurenciji. Toliko se znam s time samu sebe naljutiti i naživcirati da zaista znam se ne rastezati niti zagrijavati prije utrke kako treba samo zato što pratim tko sve je došao bolji od mene, ko me može prestići i sl. I kad tako škicaš ko je možda bolji od tebe ili ne, kakve su možda te neke karakteristike fizičke ili mentalne kada neko dođe energiju koju daje, koju smatraš onako konkurencijom? Pa ne znam, ja nisam tako gledala. Ja sam tip koji par dana prije utrke gledam ko se prijavio, pa onda gledam vremena njih. Pa ako ja vidim da je to zaista iznad nekog mog, znači ja bih najrađe ne bih se pojavila na utrci i to je to, ali pošto niti sam taj tip da sad kao ja odustajem. Mislim da stvarno u sportu treba znati isprovocirati sreću. I mislim da baš
ima to isto svoju čar, ta sreća u sportu. Tko kaže da, da ne postoji, ja baš nekako sam doživjela na svojoj koži da postoji. Nekako ne treba uopće odustati jer se stvarno svašta može dogoditi. I tako zapravo je bilo nekad i nekih ne trenera koji su mi rekli pa ajde odi. Pa možda je to, možda nju nešto zaboli, možda se njoj nešto dogodi. Možda ona odustane, možda nju neka kriza stvori pa ti nju prestigneš. I to sam zaista i doživjela. I to sam stvarno doživjela na jednoj utrci kad sam utrčala sam u cilj i rekla Bože, ali stvarno tu sreću moraš isprovocirati do krajnjih granica i samo ne odustati. I može se stvoriti bilo kakva konkurencija, ali... Puno možda... truda i malo sreće. Da, stvarno je tako. Ali uvijek trunke te sreće treba u sportu. I ne treba odustati od nje, ne treba ju pustiti, nego samo ju držati u kraj sebe i vjerovati u nju. I naravno u sebe. Eto, to je najbitnije. Jučer je bila utrka, izgledaš kao da si došla iz grada, sve normalno. Koliko traje zapravo takav nekakav oporavak od iscrpne utrke? Jel postoji nekakav oporavak? Koliko traje? Vidim, tebi to ništa ne radi. Ova utrka, puni smo plavica svi. Uh-huh. Puni smo, razderali smo se, imam trnje u rukama i slično. A to je možda sad jedini oporavak. Malo ima upale mišića jer smatram da smo svi upalili sigurno mišiće koje nekad i koje ne uspijemo upaliti na treningu. Ali oporavak zavisi naravno od utrke do utrke. Mm-hmm. Od polumaratona nekad ne možeš nadoći cijeli tjedan sljedeći. Možeš ti trenirati, ali to tijelo zaista nadolazi 7 dana. Može se dogoditi utrka od 5 km da sam ja preksutra kao da nisam u subotu trčala i to je sasvim normalno. Tako da, evo, od jučerašnje utrke osjećam se super, ali to naravno nosi i osjećaj. Kako si sam istrčao, pa hoće li te adrenalin povući, pa ćeš se i bolje osjećati. Tako da, eto. Hoćeš li imati onda danas dan pauze od treninga? Ili ćeš i danas već poslije emisije negdje tamo predvečer obući tenisice? I... Iskreno ne osjećam potrebu za pauzom, tako da idem na trening. Zaista, možda da osjećam bih možda malo odmorila ili nešto malo odradila, ali se osjećam super i smatram samo nastavi trenirati. Da. I kakvi su ti planovi za kraj godine? Imaš li još nekakve utrke koje bi voljela istrčati i planovi onda za u buduće? Pa ima utrka, da, naravno Osijek, Ilok, Vukovar. Vidjeti ću hoće li biti neka utrka i u Zagrebu. Do kraja godine hoće sigurno, ali evo gledam sad do 9. mjeseca. Tako da ima još zaista utrka do kraja ove godine, ali... Ne gledam ništa. Ja nikad ne gledam to kao po sezonu, nego samo neka ide i to je to. Planovi za daljnju budućnost. Hoćeš li i dalje ostati vjerna maratonima, polumaratonima, trčanju zapravo? Hoće li se ta tvoja strast nekako pretočiti u neki drugi možda sport? Hoćeš li biti jednog dana trenerica ili bi voljela, ne znam, ući u nekakvu reprezentaciju ili što god? Očekuješ li pozivnicu jednoga dana, jednog divnog sunčanog dana da neko zakuca na tvoja vrata i kaže Nika, evo ga, dokazala si se zaista, hoćeš li trčati za Hrvatsku? Pa to bi bilo predivno. To bi zaista bilo predivno, ali evo, držim se trenutno same sebe i samo svog trčanja. I nikako ne bih prelazila na nekakav drugi sport. Volim svaki sport. Odigrala bih svaki sport, svaki bih voljela naučiti nešto više i pogledat ću svaki sport. Stvarno podržavam apsolutno svaki vid nekakvog kretanja sporta, što god. Ali mislim da je stvarno trčanje moja strast i to je ono što me godinama unazad vodilo da dođem do toga da se trebam baviti trčanjem. Planovi za budućnost. Ja baš nekako ne gledam na toliko daleko. Ja pokušavam danas trening, sutra trening i idemo dalje koliko god možeš. Svaku sljedeću utrku biti što bolja. Ako Bog da, ako se otvori prilika za nekakav klub, nekakvog trenera, bilo što, ja sam otvorena za te opcije. Ja sam zaista za.
uvijek jesam. I sve što ima vezano za treniranje, što se tiče trčanja, uvijek sam za. Nika, mi smo uvijek za podržati te. Hvala. Uvijek si dobrodošla u našu emisiju ovdje na Vinkovačku televiziju. Nadam se da će biti još puno uspjeha u tvom životu, to jest uvjerena sam u to. Puno zaista sreće u daljem radu i vidimo se ubrzo. Hvala vam puno. A mi ćemo s ove divne priče o sportu, ćemo se malo vratiti na naše priče s terena, a sljedeća je iz Bošnjaka. Marijana je jedna od 30 žena koje su bile zaposlene na projektu Zaželi, program zapošljavanja žena faza 3 u općini Bošnjaci. Svaka od njih imala je sveukupno 7 krajnjih korisnika, pa tako dolazimo do brojke od 216 starih i nemoćnih ljudi koje su zaposlenice svakodnevno obilazile. Volim raditi sa starijima, pretežno imam svoje korisnike od početka. Nažalost, neki su mi preminuli, ali dobila sam druge. Ja sam s njima zadovoljna, a kako čujemo od njih, i oni su sa mnom. Marijana ističe kako se izrazito povezala s korisnicima, pa su i nakon službenog završetka ovog projekta ostali u kontaktu. Ljudi su tu u selu, ja sam sela, mene znaju svi, znam i ja njih, tako da jednostavno postanete maltene obitelj. Baš poput Marijane, i Danica je bila posvećena svakom korisniku, prilagođavajući se njihovim individualnim potrebama i osiguravajući da imaju kvalitetnu skrb. Prekrasna iskustva, s njima nije jako teško, ideš po njihovim željama, normalno je, to su stariji ljudi koji trebaju veliku potporu, otići u trgovinu, nacijepati drva ili nešto, čistiti domaćinstvu, kod nekoga malo pomoći, nešto u kućanstvu iskuhati itd. Spomenuti projekt započeo je u listopadu 2022. godine, a sada u lipnju 2023. godine održana je njegova završna konferencija. Svi sudionici izrazili su nadu u nastavak projekta. Rekli su da idu u 7. mjesecu na državnoj razini ide natječaj, pa se općina mora prijaviti. Nadam se do kraja godine da će zaživiti i nova faza. Projektom je omogućeno zapošljavanje teže zapošljivih žena na tržištu rada i žena s nižom razinom obrazovanja. Zaposlenice su ovom projektom imale osiguranu minimalnu plaću u razdoblju od 6 mjeseci. Njihov angažman i predanost bili su od velike važnosti za korisnike, jer su im pružali podršku i sigurnost u svakodnevnim aktivnostima. Žene stalno ispituju kada će nova faza, a korisnici tek pogotovo. Njima je dobro da im svaki dan neko dođe, pokucaju na vrata, da malo popričaju, pospremi malo nešto, pripremi obrok ili ode do pošte, pekare, ljekarne. To je najbitnije. Projekt Zaželi općina Bošnjaci predstavlja pozitivan primjer društveno odgovornog programa koji uključuje lokalnu zajednicu u rješavanje socijalnih potreba starih i nemoćnih osoba. Zaposlenim ženama pruža se prilika za zapošljavanje i aktivno sudjelovanje u razvoju vlastite zajednice, dok se korisnicima osigurava adekvatna skrb i podrška. Nadamo se da će ovih 30 žena uskoro objavljen natječaj, da ćemo do kraja godine početi provoditi taj sljedeći natječaj i da ćemo održati, dok ne imamo i to u planu, starački dom ili nešto, da naši svi ovi korisnici imaju posebnu skrb. Evo, preko programa Zaželi. Projekt Zaželi općina Bošnjaci predstavlja primjer uspješne inicijative koja potiče zapošljavanje žena i pruža potrebnu skrb najugroženijim članovima zajednice. Njegovi rezultati su vidljivi u poboljšanju kvalitete života korisnika i osnaživanju lokalne zajednice. I za kraj vam donosimo priču sa svetišta Šumanovci, koje je za vikend proslavilo 650. obljetnicu. Naime, to povijesno mjesto koje je postalo središte vjere i duhovnosti za brojne vjernike, privuklo je tisuće ljudi iz svih dijelova zemlje kako bi se pridružili u slavlju i zahvalnosti. Svetište Šumanovci ima dugu i bogatu povijest koja seže u 14. stoljeće. Prema predaji na mjestu današnjeg svetišta, alšanski grofovi izgradili su Franjevački samostan. Od tada svetište je postalo ne samo mjesto molitve i hodočašća, već i simbol zajedništva i duhovnog ispunjenja. Danas ono slavi 650. obljetnicu postojanja. Kroz ovih 650 godina ljudi ovdje dolaze, a mi smo htjeli ovu veliku obljetnicu danas da bude zaista
zaista svečana i ova rijeka hodočasnika, ljudi koji su došli ovdje, govori i svjedoči da je ovo zaista danas veliki dan za svetište Šumanovci, jer proslavljamo Boga i zahvaljujemo mu za sve milosti koje nam je dao po majci Božjoj Mariji, Gospi Šumanovačkoj. Ovo povijesno mjesto vjere okupilo je na tisuće vjernika i hodočasnika iz raznih krajeva Hrvatske, ali i inozemstva, kako bi prisustvovali velikom slavlju. Dok sam bio dijete, onda sam kao dječačić tu dolazio sa bakom, pokojnom Anom, i ostalo mi je u trajnom sjećanju i zato sam se sad pojavio ovdje. A inače sam bio i prošle godine za Malu Gospu sa suprugom i Šogoricom, a vjera je u meni. Od kad sam rođen, tako sam, ponašao, odgojen sam u duhu vjere, religioznosti. Došli smo ja i moja kćer sa nakanom za obitelj, da nam vlada što više sloga i ljubav, mir. Puno mi znači ovo svetište, Šumanovci i Majke Božje. Inače, poštivam kao sveca Majku Božju i moja je zagovornica za cijeli život i za moje djece i za moju obitelj. Uz pjevanje i molitvu, svečanost je donijela osjećaj mira i duhovne bliskosti među okupljenima. Onoj srce i duša Cvelferije bile su riječi nadbiskupa Hranića s kojima je započeo sveto misno slavlje. Nadbiskup je u svojoj propovjedi naglasio važnost svetišta Šumanovci u duhovnom životu vjernika te istaknuo značaj čuvanja tradicije i vjerskih vrijednosti. Šumanovačko je svetište naša duhovna oaza u kojoj bacamo pogled na onu koja je majka i uzor crkve i na nebo uznesena, majka dobre nade, koja nam u svim našim životnim poteškoćama svjedoči da smo ljubljeni sinovi i kćeri nebeskoga Oca, te da je konačni cilj našega životnoga hodočašća zajedništvo s trojedinim Bogom. Nakon mise uslijedila je svečana procesija koja je krenula od crkve svetišta i prošla kroz selo. Proslava je bila prilika za ljude svih dobi da se povežu i uživaju u zajedništvu. Svečanoj proslavi prisustvovao je i župan Dekanić. Drago mi biti dio ove priče i drago mi je da hrvatski narod još uvijek sve intenzivnije vjeruje i da su spremni na svaku pokoru kako bi došli do svetišta u Šumanovcima i svih drugih svetišta. Ovom prilikom bih zahvalio svima koji su sudjelovali u izgradnji i opremanju ovoga svetišta i infrastrukture oko njega. Velika proslava 650. obljetnice svetišta Šumanovci za mnoge vjernike bila je izvanredan događaj koji je oživio povijest, vjeru i zajedništvo. Svetište je privuklo vjernike iz svih krajeva, pružajući im trenutke duhovnog nadahnuća i povezanosti s prošlošću. Ova obljetnica će ostati zabilježena kao snažan podsjetnik na važnost vjere, tradicije i zajedništva u današnjem svijetu, poručeno je. I s ovom pričom s terena završit ćemo naše današnje druženje. Nadam se da vam je bilo ugodno zajedno s nama. Ostanite dakako uz program Vinkovačke plave, a sutra se u dnevnom divanu družite s mojom kolegicom Tatjanom Markić. Doviđenja. Po nekoj navici zastanem na stranici onog starog žutog dnevnika. Na njoj sam i ti i ja, budni usred svitanja, ko u stihu nekog pjesnika. Kad bi mogla vratit taj dan, mogla vratit taj dan, ne bi život bio sad stran, ne bi bio tako stran. Miris ljetne kiše, čujem kako dišeš, na mom vratu tvoj je dah, ničeg nije me strah. Dodir naših tijela, s tobom gorim cijela, još te tu zamišljam. Sad si stranac kog znam, kog znam. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
su bile vodopad, sjećanjima dugo putuju. Neki dani i ostanu, bude vječnost pospanu, s druge strane srca čekaju. Kad bi mogla vratit taj dan, mogla vratit taj dan, ne bi život bio sad stran, ne bi bio tako stran. Miris ljetne kiše, čujem kako dišeš, na mom vratu tvoje dah, ničeg nije me strah. Dodir naših tijela, s tobom gorim cijelo, još te tu zamišljam, sad si stranac kog znam, kog znam. Mogla vratit taj dan, kad bi mogla vratit taj dan.